Zemlja je meni nešto emotivno. To je resurs kojeg moraš imati. Seljak i puls. Seljak biti je puls. Mene naziv seljak ne da me ne smeta, nego stvarno ga nosimo s ponosom. Ono što nikako nisam imao ideju je da će me to dovesti do poljoprivrede. I onda sam uronio jednostavno to. Bilo gdje uložiš svoj veliki trud, rezultat će kad tad doći. Tajna je ljubav. Litra dnevno. Živja. Za dugovječnost.